Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. S nama je danas gospođa Zorica Marić, s kojim ćemo razgovarati o prvom festivalu dječje knjige Stablo nasred svijeta, koji će se održati u razdoblju od 17. do 19. listopada 2018. godine u organizaciji Narodne knjižnice HNŽ-a Mostar. Gospođo Marić, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo, za početak našeg razgovora recite nam nešto više o ovom festivalu. Kako ste došli na ideju da organizirate ovaj festival? Danas djeca i mladi se manje čitaju, daju prednost nekim drugim aktivnostima i kako bi vratili knjigu djeci, poticali čitanje, verbalno izražavanje, kreativnost, glazbeno-plesni izrečaj, likovno stvaralaštvo, odlučili smo realizirati ovu ideju. Okupili smo se umjetnike, glazbenike, kao na prvom mjestu književnike iz cijele Bosne i Hercegovine i regije i evo došlo je do same finalizacije da otvaramo svečano naš prvi festival dječje knjige Stablo nasred svijeta. Kakav ste program priredili za posjetitelje? Kroz tri festivalska dana koji se organizira ispred i u prostorijama knjižnice, osnovnim školama, lutkarskom kazalištu, prostorijama fakulteta prirodno-matematičkog i odgojne znanosti, zatim u šetnici Zrinski, održat će se više od 20 programskih aktivnosti, radionica, promocija knjiga, edukativnih, kreativnih aktivnosti, a time ćemo obuhvatiti više dobnih skupina djece i mladih. Evo, kako se može prijaviti na festival? Na svaku aktivnost posebno potrebno je unaprijed se prijaviti zbog ograničenog broja mjesta. U 11 sati kada započet ćemo znači sa svečanim otvorenjem, manifestacijom drva priča, evo slobodan je ulaz, imamo samo jedan mali uvjet, svi mali posjetitelji trebaju doći prerušene u likove iz omiljenih priča, a njihova maska će tada biti ulaznica za ovaj evo veseli i maštovit događaj. I za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku za naše slušatelje, možda da ih pozovete da vam se pridruže na ovom festivalu? Naravno, evo pozivamo sve korisnike knjižnice kao i sve zainteresirane građane da se uključe u ovaj jedan vrlo bogati, zanimljiv, kulturno-zabavni program. Evo dođite i uvjerite se kako knjiga ipak može biti prava čarolija, a knjižnica bajka. Gospođo Marić, hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Dragi slušatelji, s nama je danas bila gospođa Zorica Marić, s kojom smo razgovarali o prvom festivalu dječje knjige Stablo nasred svijeta. U nastavku ostanite uz program običnog radija.